nasjetit ću ga danima mnogim. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Draga braćo i sestre, dok je Isus hodio ovom našom zemljom, ljudi su spontano dolazili k njemu. Zašto? Zato što su u njemu vidjeli Boga. Osjetili su u njemu da ih Bog ljubi. Pokušajmo zamisliti lijepu sliku kad Isus kao pastir poziva ljude: dođite k meni vi umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Ili pak onu sliku kad Isus zove dječice: dođite k meni, ja vas ljubim. Ušli smo u milosno vrijeme, vrijeme nade i iščekivanja, kad se svako srce postom i molitvom treba otvoriti Gospodinu. Mnogima je, nažalost, to vrijeme postalo samo uhodanost, a ne prava promjena srca. Odnosno, to nešto tradicionalno. Mora postit, mora molit, bla, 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 tako dalje. A promjena srca, ajde, doće jednog dana i to. Dakle, postane nam rutina, a najgore je kad nešto postane rutina. Idem u sve to što mora, navikao sam, nisi navikao, trebaš imati potrebu misli, a ne to da sam navikao. Došao sam, pričam i ko zna gdje sam ja, gdje su moje misli, luta mislima. Bila sam u gradu subotom i najdeo sam tu, razmišljam šta sam proživjela subotom. Ili, tko zna gdje su moje misli, a Isus proželi to da mu ovdje na rame njegov altara donesemo sve što se proživio toko tjedna, od svojih križeva, problema, grijeha. Evo trenutak je kad smijemo i trebamo svom Isusu, svom prijatelju donijeti sve što stišti i mori. Ne bojte se približiti Isusu. Dajte mu sad svoje križeve, dajte mu svoje obitelje, dajte mu svoje mladačke uzdahe, dajte mu svoje suze, sve mu predaj ovdje. Jer tko ljubi Isusa, taj Isusa nikad ne ostavlja. Sad ostanimo u iskom kajanju i molimo našu dragu, lipu majku da nam pomogne, da doista u misu osjetimo da budemo ovdje. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješimo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djecu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
Svemogući Bože, udijeli da godišnjom proslavom Korizme napredujemo u spoznaju Isusa Krista i u životu slijedimo njegov primjer, po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Postanka. Gospodin Bog sazna čovjeka od praha zemaljskog i u nosnice mu udahne dah života. Tako postane čovjek živa duša. I Gospodin Bog zasadi vrt na istoku u Edenu i uđ smjesti čovjeka koga je sazdao. Tada Gospodin Bog učini te iz zemlje nikoše svako vrsna stabla, pogled zamamljiva, a dobra za hranu. I stablo života nasred vrta i stablo spoznaje dobra i zla. Zmija bijaše lukavija od sve zvjeradi što je načini Gospodin Bog. Ona reče ženi, zar vam je doista Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Žena odgovori zmiji, plodove se stabala u vrtu smijemo jesti. Samo za plod stabla što je nasred vrta rekao je Bog da ga niste jeli. I ne dirajte unj da ne umrete. Na to će zmija ženi. Ne, nećete umrijeti. Nego zna Bog onog dana kad budete s njega jeli, otvorit će vam se oči i vi ćete biti kao bogovi koji razlučuju dobro i zlo. Vidje žena da je stablo dobro za jelo, za oči zamamljivo, a za mudrost poželjno. Ubere ploda njegova i pojede. Dade i svome mužu koji bijaše s njom, pa je i on jeo. Tada se oba dvoma otvore oči i upoznaju da su goli. Spletu smokova lišća i naprave sebi pregaše. Riječ Gospodnja. Izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me mojeg očisti. Bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svakda predamno. Tebi, samom tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome. Čisto srce stvori mi Bože i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Otvori, Gospodine, usne moje i usta će moja navješćivati hvalu Tvoju. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome. Čitanje poslanice svetoga Pavla Apostola Rimljanima. Braćo, kao što po jednom čovjeku uđe u svijet grijeh i po grijehu smrt i time što svi sagriješiše, na sve ljude prijeđe smrt. Doista, do zakona bilo je grijeha u svijetu, ali se grijeh ne ubraja kad nema zakona. Da li smrt je od Adama do Mojsija?
doista kraljevala i nad onima koji ne sagriješiše prekršajem sličnim kao Adam, koji je pralik onoga koji ima doći. Ali s darom nije kao s grijehom, jer ako su grijehom jednoga mnogi umrli, mnogo se obilatije na sve razvila milost Božja. Milost darovana u jednom čovjeku, Isusu Kristu. I dar, to nije kao kad je ono jedan sagriješio, jer presuda nakon jednoga grijeha postao sudom, a dar nakon mnogih grijeha opravdanjem. U istinu, ako grijehom jednoga smrt zakraljeva, po jednome mnogo će više oni koji primaju izobilje milosti i dara pravednosti kraljevati u životu, po jednome Isusu Kristu. Dakle, grijeh jednoga svim ljudima na osudu, tako i pravednost jednoga svim ljudima na opravdanje, na život. Doista, kao što su neposluhom jednoga čovjeka mnogi postali grešnici, tako će i posluhom jednoga mnogi postati pravednici. Riječ Gospodnja. Samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Slava tebi, Hriste Bože, kraju slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme odvede duh Isusa u pustinju da ga žele naše mlade k stol svoga sina i mi želimo još biti tvoji, sve da ti prinosimo ove svoje darove i molimo te. Prinosimo ti, Gospodine, Bibliju, knjigu nad knjigama, izvor mudrosti i spoznanja. Blagoslovi cijelu crkvu, Svetog Oca Papu, sve biskupe, svećenike i časne sestre. A nama, Gospodine, pomozi da budemo otvoreni u slušanju i prihvaćanju Tvoje riječi, da je s ljubavlju na riječ nam, molimo te. Gospodine, sviši nas. Križ. Prinosimo ti, Kriste, ovaj križ, znak kršćanstva i omiljeni simbol nas, Franjevačke mladeži. Primi ga iz naših krhkih ruku i udijeli nam svoju snagu i spremnost da u teškim trenucima kušnje ojačamo vjeri i nadi, te da radosno i s ljubavlju i mi ponesemo dio križa koji nosi čovječanstvo. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Svijeća, Isuse, zahvalni za život i rad naše frame, prinosimo ti ovu svijeću koja je znak tebe, svjetla koje prosvjetljuje svakog čovjeka i obasjava nam put. Želimo te moliti da nas kroz ove korizmene dane prosvjetljuješ, da nam čistiš duh i srce, te da nas činiš svjetlo ljudima koje susrećemo. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Kruh. Prinosimo ti, Gospodine, ovaj kruh, plod je čovjekovog rada. S njim ti prinosimo sve naše korizmene napore, potrebe i želje. U ovom svetom slavlju pretvori ih u obnoviteljsku snagu u našem životu i radu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Voda, primi, Gospodine, ovu sestricu vodu koja je tako ponizna i čista. Neka nas kroz ove korizmene dane pere i čisti, kako bi svatko od nas bio ponizniji i korisniji. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Kalež s vinom. Prinosimo ti, Bože, kalež s vinom. U njemu ti prinosimo sve svoje propuste, nemoći i nevolje.
pretvori u obnoviteljsku snagu našem biću. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Vječni Oče, milostivo pogledaj nas sve mlade, tebi tako drage. Primi naše skromne darove, usliši namske molitve, čuvaj našu Franjičku mladež i daj da raste u mudrosti, milosti pred tobom, pred ljudima, to te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. E sad će naši mladi imati primanja. Dakle, oni će obećati nešto pred Gospodinom. Poslušajte ih, molim predsjednika da iziđe. Uzmite tekstove svoje. Zapalite svijeće. Neka pristupe oni koji žele ući u bratstvo Franjevačke mladeži. Ivona Ivković. Evo. Mila Ivković. Josipa Ivković. Evo. Marina Ivković. Evo. Ana Marija Mihaljević. Evo. Katarina Ivković. Evo. Patricija Mihaljević. Marina Ivković. Danica Ivković. Iva Ivković, Pavka Ivković, Anđela Mihaljević, Antonija Mihaljević, Jelena Mišić, Kristina Marić, Silvija Vidović, Kristina Brešić, Marijana Omazić, Ivona Karadža, Nikolina Karadža, Ana Krijević, Ivana Pavić, Anđela Janković, Ana Vandov, Julija Kostanović, Ivona Marena, Katarina Mišić, Mirala Janković, Antonela Magnica, Ana Marija Andrić, Karolina Mihaljević, Sanja Brešić, Anta Magnica, Ivan Đubela, Ivan Magnić, Ivan Krišta, Marin Jurkić, Željko Šakić, Branimir Fišta, Mirko Fijević, Nika Suša, Bože Bandova, Perica Kulić, Boško Belja, Ivan Čuvela, Ivan Jarković. Braća i sestre, mi ovdje u prisutni molimo da budemo primljeni u bratstvo Franjevačke mladeži, kako bismo ponovno spoznali našu krsnu milost i svećom zauzetošću nasljedovali našega Gospodina Isusa Krista. Gospodine Isuse, ti si nas pozvao i izabrao da te možemo koliko je moguće bolje slijediti.
Gospodine, zahvaljujemo i obvezujemo se da ćemo biti ustrajni i pažljivi slušatelji Tvoje riječi, ustrajni u osobnoj i zajedničkoj molitvi. Uživat ćemo Tvoju ljubav u sakramentu pomirenja i na Eukaristijskoj gozbi. Marija, majka Tvoja i majka naša, neka Ti preporuči naše želje i molitve. Sa radošću u srcu brata prihvaćam vaše želje i primam vas da započnete put vaše formacije. Crkva i Franjevačka obitelj prihvaća i podržava vašu volju. Gospod vam dao mir i ustrajnost u vašoj odluci. Amen. Bogu hvala.
roditeljima koji ste podržati naravno u molitvi i nadam se da se vidimo ako bude sljedeći put na obećanjima. Životom želim potvrditi svoj krsni stavez s Bogom i tako obnoviti sveti bratovski zavet vjere u Isusa Krista i vjernosti katoličkoj crkvi. Svoju odluku polažem u bezgrešno srce presvete Bogorodice Marije, najvjernija odvjetnice na braniku svoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Gospodin s vama i duhom tvojim, vas i sa vašoj blagoslovi sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru Božijem. Bogu hvala. Klanjamo ti se.